Marina Karamatić-Sopić. Najveći pokretač poduzetništva oduvijek su bile svježe i zanimljive ideje. Velesajam je zato od ove godine poseban prostor namijenio inovatorima čiji bi se izumi uskoro trebali naći u svakodnevnoj primjeni. Na štandovima se tako moglo vidjeti da nove ideje nisu vezane samo uz elektroničke naprave. Poljičanin Zdenko Jakus izumio je vršu na sklapanje. 100 komada koje je proizveo uz potporu Ministarstva gospodarstva ponudit će ribarima na probu. Jako brzo će izaći taj program, pa onda ću profesionalcima kad dobijem ta sredstva podijeliti 100 vrši, tako da oni probaju i da ono najbolje kažu svoj sud o tome sve skupa. Na štandu do njega Šibenčanin Milenko Bađin ponosno pokazuje klizna vrata koja ne škripe, ne gule boju i ne mogu prignječiti dječje prste. Tek je zaštićena i sad će se krenuti u proizvodnju, a još tražimo strateške partnere za ulagati jer treba uložiti dosta da bi se moglo jeftino proizvoditi. Osim inovacija, poseban prostor Velesajma namijenjen je hrvatskim eko i etno proizvodima. Jedan je od hrvatskih simbola slavonska šljivovica. Proizvođač ističe da će se od rakije uskoro moći živjeti, ali legalno, uz markicu na svakoj boci. Veliki problem je u tome što ostali proizvođači jednostavno ne plaćaju trošarinu i tu su nam konkurencija da boli bu glava. Većina izlagača zadovoljna je poslovima i kontaktima koje ostvare na Velesajmu, osobito obrtnici. Teško je probiti, ali tu ipak se nađe novi ljudi i tako. Sam sajam je možda 30-40% uspjeha, nakon toga još treba njegovati sve one kontakte koji su se ostvarili na samom sajmu. Koliko su poduzetnici zadovoljni vladinim gospodarskim potezima čuće se sutra. Naime, na gospodarskom forumu na njihova pitanja odgovarat će premijer i njegovi ministri. Osobito u svjetlu činjenice da je Hrvatska prema podacima Svjetske banke po uvjetima poslovanja na 118. mjestu na svijetu. Nastavljamo s pregledom ostalih današnjih.